Ne znam je li sezona kupanja otvorena u Slavoniji, tamo negdje na Osječkoj. Na Osječkoj Kopiki. Tin to sve. Tin, dobro jutro. Dobro jutro. Sezona kupanja u Osijeku također je otvorena i to na Kopiki, ali o tome nešto više za sat vremena. Idemo mi sa onim servisnim informacijama iz Osijeka za ovo jutro. U Osijeku se obilježava 23. obljetnica ubojstva Josipa Rajhla Kira. Na ulazu u osječko naselje Tenja sa polaganjem vijenaca, paljanjem svijeća, prisjetit će se ovoga načelnika Policijske uprave Osijek, koji je 1991. godine ubijen i to zbog svojih mirovnih nastojanja. Josip Rajhl Kir pokušao je pri tome i uspio u doba najžešćih ratnih propagandi pomiriti svoje sugrađane kako sa srpske, tako i sa hrvatske strane i pokušati ih odmaknuti od ratnih nastojanja. Ubijen je u svome automobilu na ulazu u osječko naselje Tenja. Antun Gudelj, izvršitelj ovoga ubojstva, za njim je tjeralica podignuta tek dvije godine kasnije, 1993. a 2009. godine osuđen je na 20 godina zatvora. Iako je izvršitelj ubojstva kažnjen, pravi naglodavci ovoga ubojstva nikada nisu odgovarali. Od ostalih vijesti valjalo bi istaknuti da će poplavno područje danas obići i premijer Milanović. Protokol govori kako će obići puknuti naselje u Rajevu selu, kako će obići jednu obitelj iz poplavnog područja, a u Gunji će obići pučku kuhinju i udrugu Zvijezdica. Trebalo bi reći da bivšem gradonačelniku Vukovara Željki Sabi u ovim trenucima uopće nije lako, jer nakon što je izgubio u utrci za vukovarskog gradonačelnika od HDZ-ovca Ivana Penave, danas mu se u Županijskom sudu u Osijeku u 9 sati nastavlja suđenje u kojemu ga USKOK tereti za pokušaj podmićivanja HDZ-ovih gradskih vijećnika. Od ostalih vijesti valjalo bi izdvojiti da će se u Osijeku, nakon što je to se dogodilo u Zagrebu i Splitu, također održati povorka ponosa Osijek Pride 2014. sa ciljem zaštite ljudskih prava LGBT zajednice. Povorka ponosa održat će se u mjesecu rujnu, točnije 6. rujna. Krenuti će sa trga Ante Starčevića, Kapucinskom ulicom, napravit će se određeni polukrug, odnosno promenadom napravit će se određeni polukrug i Kapucinskom će se ulicom potom vratiti na trg Ante Starčevića. Mi se nalazimo ovdje u Osijeku na Visećem mostu poznatom baš zbog blizine naše Kopike, odakle se javljamo za otprilike sat vremena. Idemo do Osijeka. Naš Tin je rekao i obećao da će provjeriti je li počela sezona na kupanja. Kopiki. Dobro jutro iz Osijeka. Puno smo pričali o ovoj Copacabani u Rio de Janeiro zbog svjetskog nogometnog prvenstva, no međutim, kako se to ono kaže, i mi u Osijeku konja za trku imamo, našu Copacabanu, popularniju Kopiku. Sezona kupanja je već otvorena u najpoznatijem osječkom kupalištu, međutim u nekoliko posljednjih zadnjih hladnih dana zapravo smo iskoristili za završne radove na novim sadržajima. S nama je Stjepan Čura. I Stjepane, o čemu je riječ? Pa evo, da, sezona je počela 11.6. prvim toplim danima, međutim ova prava sezona koja dolazi početak zapravo je uvijek prvi vikend u 7. mjesecu. Upriličit ćemo u petak otvorenje ovog sportskog parka gdje će naši posjetitelji imati priliku koristiti minigolf, boćanje, kuganje, šah te skliski nogomet, odnosno nogomet na jednoj površini gumenoj gdje će biti onako biti zabavno dosta igrati. Zapravo ovdje i postojao minigolf, no međutim to je 20 i nešto godina, možda sam čak malo i rekao i više, bilo potpuno zapušteno. 40 godina je starost ovog objekta. Kad smo došli na ideju da iskoristimo ovu prirodnu tu ljepotu, drveće, hlad, malo smo uredili i hortikulturu, zatekli smo zapuštenih 10 terena koje evo, ni ja ni suradnici nismo zapravo uopće ne znali da su tu, a vjerujem i većina građana. Znači, neko je već to davnih dana osmislio, nije to ništa revolucionarno, ali mislim da će svakako biti dobro za naše građane, da će moći ono svoje kupanje onim najvrelijim danim satima dana sakriti se ovdje u hladu i uživati u jednom finim sadržaju. Mini golf ovdje imamo i aparaturu cijelu, imamo 18 novih rupa. Tako je, 18 rupa rađeno prema standardima koje smo našli preko interneta, dakle što se tiče i prepreka i samih pravila igre, 18 poligona, mislim da ukoliko nekad bude se moglo i neka natjecanja organizirati ovdje, da svakako će za to biti moguće, a mi već ćemo organizirati idući vikend turnir u mini golfu za sve naše građane sa bogatim nagradama, a u petak na dan otvorenja će biti besplatno koristiti sve ove sadržaje koji će inače cijena biti simbolična. Upravo tako, evo ovdje možemo vidjeti marljivi rad. Rade. Kada se park otvara? Park se otvara, znači to je recimo centralni događaj ove godine povodom 50 godina društva. Osim onog paintbola koji smo već otvorili i niz novih sadržaja koje smo imali ove godine, ovo će biti centralni novi sadržaj, tada tako kažem. U petak u 11 sati je službeno otvoren.
odobrenje, gradonačelnik će doći otvoriti i taj dan svi imaju besplatno, mogu isprobati, koristiti i pripremati se za iduću subotu kad će biti turnir u mini golfu. Sretan vam 50. rođendan, možemo li se i okušati u ovom bowlingu? Evo, ja ne bi, ali izvolite svakako. Evo, pridrži mi samo, molim te, mikrofon. Probat ćemo i malo vidjeti kako mi to ide. Pa i nije toliko loše, čini mi se. Možda bolje da ipak probamo sa minigolfom, ha? Da, da, bit će sad. Toliko za ovo javljanje iz Osijeka. Pa bolji si ti nego što bih ja bila, moram ti reći, tako da nema mjesta nikakvoj neugodnosti. Mi ćemo...